10:58, dragi naši slušatelji. Evo, najavili smo vam u 11 sati goste u našem studiju, ali s obzirom na to da se radi o ženama, mi žene smo rođene spremne, tako se to kaže. Mi uopće ne moramo čekati 11 sati, mi možemo i ovako malo ranije krenuti. S nama su predstavnice, ajmo to tako reći, industrijsko-obrtničke škole, a sada ćemo konkretizirati o kome se to točno radi. S nama su nastavnica, ili bolje rečeno stručni učitelj industrijsko-obrtničke škole Slatina Jasna Varga i dvije učenice. S nama su Lea Parc i Lana Morović. Ja vam svima trima želim dobrodošlicu u naš studio i dobar dan. Dobar dan i vama. Jeste nam dobro? Jesmo. Ne zeza vas ovo vrijeme? Nimalo. Ne? Što vam bolje paše, ona vrućina ili ova svježina? Svježina. Svježina. Dobro. Evo, cure su suzdržane, one pretpostavljam više vole ipak onu ljetnu atmosferu, onako vruću. Pa najbolje u sredini. Najbolje kad je, da, u sredini. Mi smo danas ovdje zapravo da bismo predstavili vaše aktivnosti vezane uz Erasmus Plus projekt. Kako se projekt zove? Combining Approach in the Literature and Language Learning, skraćeno COL. Dobro. Radi se o jednom zanimljivom projektu. Erasmus je općenito zanimljiv. Evo, svi smo mi svjedoci onih priča koje se objavljuju većinom na stranicama škola, što internet, što Facebook stranicama. Jako je lijepo vidjeti ta brojna iskustva, a sigurna sam da je zapravo najljepše vama samima koji ste prošli cijelu tu priču, koji ste iskusili cijelu tu priču. Vi ste recimo u okviru ovog projekta bili u Turskoj. Tako, u Republici Turskoj, u gradu Managvat koji se nalazi nekih 65 km ispod grada Antalije. Koji je zapravo cilj ovoga projekta? Razvijanje jezičnih vještina učenika, upotrebom suvremenih inovativnih oblika i pristupa podučavanja te razmjenom dobrih praksi podučavanja među nastavnicima na međunarodnoj razini. Dobro, projekt ima i svoju vrijednost, kao što to obično biva, i u potpunosti je financiran iz sredstava Europskog fonda. Tako je. Znači, 141.570 eura je ukupan projekt, od čega su sredstva industrijsko-obrtničke škole 32.642 eura. Dobro, svaki projekt osim svoje vrijednosti naravno da ima i svoje trajanje. S obzirom na okolnosti koje smo imali ovako u prethodnim godinama, pandemijske okolnosti, projekt je malo produžen. Tako je, znači projekt je započeo u rujnu 2020. godine i trebao biti završen u kolovozu 2022. godine, ali baš zbog pandemije koronavirusa produžen je godinu dana, pa je znači sad planiran je završetak za kolovoz 2023. godine. Dobro, moram samo pitati kolegu, čujemo li se dobro? Dobro se čujemo. Dobro, ajmo onda nastaviti. Ima nas dosta, pa evo malo smo se onako raširile po studiju, ne znam koja nam je kvaliteta tona. Dobro, radi se znači o projektu, kako ste rekli, KA229. Tako što je. To točno znači? Znači taj projekt, to su školska partnerstva, znači vezan je za učenike. Nastavnici su ovdje samo pratnja, a sve aktivnosti su vezane znači baš za učenike i za njihovo i usavršavanje, mobilnosti. Imate i partnere na svome projektu, ili s obzirom na to da ste škola, partnerske škole? Tako je, partnerske škole, znači iz Republike Turske, gdje smo bili znači u tom gradu Manavgatu, iz Rumunjske, iz grada Krajova, iz Sjeverne Makedonije, iz znači Velesa. Moramo odmah ovako malo sada neformalno razgovarati. S obzirom na to da je cilj projekta znači razvijanje jezičnih vještina, mene je zanimalo, pošto ste bili u Turskoj kojim ste se jezikom koristili, nekako automatski je zaključak da je zapravo engleski onako svjetski jezik broj 1, jezik koji je najudarniji, najkorišteniji, ajmo to tako reći. I mene je sad impresioniralo nešto što su mi cure ispričale. Koliko Turci dobro znaju engleski? Pa mi smo se jako začudili jer jako mali broj učenika i samih profesora zna engleski jezik, pa je što se toga tiče bilo malo otežana komunikacija, ali mi smo se sporazumili, što bi rekli, na našem i rukama i nogama. Kako ste rekli, njima je njemački nekako ipak favorit, jel da?
Kao što Turci odlaze u Njemačku, evo sad ću ja ove vaše primjere upotrijebiti, tako onda evo Turci vraćaju na isti način, favoriziraju njemački jezik, što je čisto logično, povezano jedno s drugim i naravno da evo pripremaju se za sami taj odlazak, ajmo to tako reći, mada evo ne zvuči sad ovako lijepo. Dobro, početni sastanak vezan uz ovaj projekt je održan početkom travnja ove godine, friško je to sve skupa nekako još, a domaćin ste bili baš vi? Domaćin je bila Industrijska obrtnička škola, znači to je bio početni sastanak projektnih koordinatora, ravnatelja i članova projektnih timova. Znači uključivaju stručna predavanja, razmjene primjera dobre prakse, studijski posjet Osijeku i Vukovaru. U Vukovaru je bio posjet gimnaziji Vukovar i upoznavanje s aktivnostima i projektima gimnazije. Dobro. Evo, zašto ste nam vi došli ovdje? Zato što ste u okviru mobilnosti učenika i nastavnika boravili u Turskoj i ne samo da ste nešto spoznali tamo, nego evo, naravno da ste sva ta iskustva sa sobom i ponijeli ovdje kući. Pa evo ja ću pitati Lanu sada nam malo ispriča što ste tamo sve radili, kakve ste aktivnosti provodili, što ste naučili, što vam se svidjelo? Pa evo što se tiče samih aktivnosti u školi, znači to smo bili od ponedjeljka do petka u školi. Radili smo uz pomoć digitalnih alata kao što su Kahoot, Tarsija, Canva, WordArt, StoryJumper i znači to su zapravo digitalni alati kroz koje smo se mi upoznavali dodatno sa romanom Starac i more te šahomskom novelom koje su bile zapravo nekako tematika samog tog projekta. Isto tako smo radili same kvizove na temelju država članica mobilnosti te smo međusobno testirali znanja, što je bilo najzanimljivije. Odradili smo jedan kviz na kojem smo sudjelovali svi učenici te smo prva 3 mjesta odnijeli mi iz obrtničke škole. Ma bravo, svaka čast. Ja moram i Leo malo uključiti u ovu priču. Zapravo nismo uopće rekli kada ste pošli u Tursku. Rekli smo da je početni sastanak održan početkom travnja, a zapravo ovaj odlazak uslijedio relativno brzo i za jedan onako jako značajan datum vi uopće niste bili kod kuće. Pa da, krenuli smo na Uskrs, te smo od 18. do 22. travnja, znači 5 dana, da smo održavali aktivnosti u školi, te smo se 23. travnja vraćali. Dobro, mogu se ja samo uključiti, znači krenuli smo u 3 sata ujutro ispred naše škole do znači aerodroma Franje Tuđman gdje smo imali let za Istanbul i nakon toga iz Istanbula za Antaliju. Tamo nas je čekao organizirani prijevoz i odvezli su nas znači u hotel u Manavgat gdje smo bili smješteni svih tih tjedan dana. I onda akcija odmah krenula ili? Da, prvi dan je odmah krenulo, imali smo bazen pa smo morali isprobati najprije bazen i onda smo drugi dan imali organizirani znači prijevoz svih tih tjedan dana, mali minibus jer su svi sudionici bili smješteni u tom istom hotelu pa je znači bilo i druženje učenika, odmah, mada su se oni već i upoznali, to vam mogu djevojke reći, preko društvenih mreža i prije, pa su znali već tko dolazi, tako da, naročito sa Makedoncima, ali tako i s Rumunjima ste se najviše... Znači, relativno domaća atmosfera zapravo je bila kad ste se tamo svi skupa našli. Pa je, znači, upoznali smo se nekih možda tjedan, eventualno 2 prije samog putovanja i onda kad smo tamo došli nije nam bilo ništa, ajmo reći, novo, jer smo međusobno se već znali pa smo se još dodatno sprijateljili, tako da su tu bile odmah na početku i međusobne šetnje, igranje društvenih igara, kupanje u bazenu, pričanje do kasno u noć. Znači niko se nije sramio, bili smo ko neka mala obitelj. Dobro, i nije bilo nikakvih barijera? Ne, ništa nije bilo. Odlično, pa to je cilj ovakvih projekata. Tako, da. Dobro, postoje nekakve aktivnosti za ostatak ove godine. Godina nekako brzo ide. Brzo je došla ova godina, pa evo sad smo već... Još brzo će proći, već smo onako prevalili polovicu, a brzo će doći i taj 10. mjesec za kad organizirate evo ostatak. Tako je, znači mobilnost u Hrvatskoj je sljedeća, koja je sad u planu. Znači u listopadu 2022. godine nama dolaze znači nastavnici, učenici škola partnera. U Rumunjskoj je znači u ožujku 2023. sljedeća i Sjeverna Makedonija je zadnja mobilnost u travnju 2023. godine i još je ostala završna konferencija koja još nije
u biti dogovorena gdje je u srpnju 2023. jer smo mi na samom početku projekta imali još jednog partnera iz Italije koji je znači izašao odmah u biti čim je projekt započeo, tako da je to završna konferencija je trebala biti kod njih i sad se onda moramo dogovoriti. I u biti tijekom ovog projekta odrađujemo znači sve te aktivnosti koje su vezane za talijansku mobilnost i dosta je toga jer u slučaju da se to ne odradi onda se novci moraju vratiti za tu mobilnost. Dobro, znači dozvoljeno je i povlačenje iz projekta? Pa oni nisu znači dobili te novce, nego je to preusmjereno onda. Dobro. Koja je uloga e-twinninga u projektu? Ona je u biti, e-twinning je platforma za odgojno-obrazovne djelatnike gdje znači djelatnici mogu komunicirati, tražiti projektne partnere, uključivati se, znači možete napisati projekt, pogledati, pronaći da li netko je znači od nekih nastavnika u Europskoj uniji, da li mu je zanimljiv taj projekt, uključi se na taj način i ovaj projekt znači prošao i nađeni su ti partneri. Jer to je znači za suradnju svih europskih škola e-twinning platforma. Dobro, evo ono što je jako zanimljivo, a što je isto tako i korisno u okviru industrijsko-obrtničke škole, svakako je čitateljski klub koji ova škola ima. Lana je već malo nabrojala kako zapravo ste se u okviru ovog kluba pripremali za ovaj projekt o kojem danas pričamo. Pa evo malo te još molim da nam ispričaš o čitateljskom klubu. Lea, ti se slobodno isto uključi ako želiš nešto dodati. Tko su članovi čitateljskog kluba, koliko vas ima, tko vodi ovaj klub? Znači što se tiče članova, klub se sastoji od profesorice iz hrvatskog jezika Helene Roštaš i profesorice Ivane. Također se sastoji od naše knjižničarke Svjetlane Dupan te nas učenika i to nisu samo učenici koji su, ajmo reći, određeni za mobilnosti, nego učenici iz cijele škole, znači to su različita zanimanja, ali se nekako kroz plan rada kluba planira sve učenike zanimati, bez obzira na njihov odabir zanimanja, da se uključe u književnost, u sam taj nekako hrvatski jezik, čitanje knjiga i sve što je s tim povezano. A što se tiče same pripreme za mobilnost, znači mi smo par mjeseci prije puta upoznavali se sa romanom Starac i more te sa šahovskom novelom i samim time su nam razne profesorice još pomogle u upoznavanju s digitalnim alatima da tamo već nekako dođemo pripremljeni. Dobro, jako lijepo. I još ćemo evo za kraj opet malo nastavnicu ispitati da nam ispričate o interdisciplinarnom povezivanju na razini škole, što to zapravo znači i kako se realizira. Znači, cilj je aktivnostima povezati što više sektora škole, odnosno osnažiti veze nastave jezika i književnosti sa stručnim dijelom nastavnog programa. Naprimjer, kad je obnavljan čitateljski kutak ispred naše knjižnice, onda su tu sudjelovali učenici zanimanja stolar i krojač koji su restaurirali stari namještaj, znači u suradnji sa svojim nastavnicima. Zatim tu su suradnja sa zanimanjem prodavač u izradi materijale za promociju knjiga i čitanja. Suradnja s nastavnicima engleskog jezika je vrlo jaka, znači u različitim aktivnostima. Osmišljavanje izrada reklamnog materijala projekta s učenicima, zanimanje CNC operator i drugo. I isto tako aktivnost projekta pripovijedanje i zelena tranzicija prijavljena je kao događaj u sklopu Europskog tjedna vještina u strukovnom obrazovanju. U sklopu te aktivnosti učenici su izradili digitalne stripove i povezali su nastavu hrvatskog jezika i stručna znanja, znači jer su tu bili automehaničari, vodoinstalateri i elektroinstalateri. Dobro, jedno poglavlje je iza vas. Sad sam sigurna da su pripreme za listopad za vaše domaćinstvo već onako u punom jeku. Jesu, da, znači dogovaramo aktivnosti, već smo polako dogovorili znači sudionike koji je za koji dan zadužen, polako je to sad krenulo, imamo još dosta vremena, ali trebamo da sve bude dobro organizirano. A uopće ne sumnjamo da će biti, evo mi vam držimo palce da sve bude ok i da projekt odradite onako kako ste zamislili. Čestitke na prezentaciji, jako ste lijepo to nam izložile, evo i učenice koje baš su onako, evo kao da su svaki dan u ovoj situaciji.
Drago mi je da ste nam došli i evo palac gore za ovo što se ovako zalažete, što ste aktivne i društvene, ajmo to tako reći, i što se ne bojite nekakvih novih spoznaja. Jako lijepo. Hvala vam još jednom. Hvala vama što ste nas zvali da možemo malo nešto promovirati našu školu koja je u sklopu ovog jako teškog dijela jer je sve manje djece i znači moramo promociju na svim mogućim stranama jednostavno promovirati da u biti učenici vide, naši budući učenici, da mi u našoj školi jako puno toga još radimo. Znači osim nastave, izvan nastavnih aktivnosti, da vrlo nam je rado da nam svi dođu. Se upišu. Dobro, uskoro će prijave, uskoro će upisi, brzo će to sve skupa doći. Lipanj, a srpanj isto već kuca na vrata. Znam i sama, jer evo imam i ja jednoga koji se treba odlučiti kuda će i što će, tako da i mi imamo tu dilemu. Uglavnom vi ste spremni za primanje novih učenika, daleko od toga, i naravno spremni ste i nove učenike uključiti u sve što radite. Tako je. Hvala vam lijepo još jednom i evo dođite nam opet u goste. Hvala vama što ste nas zvali. Doviđenja. A vi, dragi slušatelji, ostanite i dalje uz nas. Bile su ovo Lana, Lea i nije njihova nastavnica, ali nastavnica Industrijsko-obrtničke škole, nastavnica Jasna Varga. Budite dalje uz program Radio Slatine. The best radio in town, Radio Slatina.